Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacije. Jedan od najglasnijih i na protekloj županijskoj skupštini Splitsko-dalmatinske županije bio je sinjski gradonačelnik i županijski vijećnik Mosta Miro Bulj. Raditi po zakonu ili ne, pitanje je koje je uputio nadležnima. Evo i o čemu je riječ. Među vijećničkim pitanjima pronašlo se i ono sinjskog gradonačelnika i županijskog vijećnika Mira Bulja, kojeg je zanimalo je li grad Sinj obvezan držati se strateške procjene na utjecaj prirode po pitanju eksploatacijskih polja, Poljakove i Kojića Grede. Ja kao gradonačelnik sam predložio gradskom vijeću da se brišu dva rudokopa, to jest eksploatacijska polja, koja su istražna polja u prostornom planu Splitsko-dalmatinske županije. To je Kojića Greda i Poljakova Greda. I to je sve ok što se tiče mišljenja i naše gospođe Vuković i zavoda koji je temeljen zavoda u ministarstvu, temeljen strateške procjene koje je grad Sinj platio, kao što je stratešku procjenu utjecaja na okoliš platila i županija u velikim iznosima. I mi imamo obavezu poštivati tu stratešku procjenu. Međutim, pojavila se rudokop eksploatacijsko polje Priorica Tango u parku prirode. E sad, strateškom procjenom mi moramo to brisati, a dužni smo zakonom, člankom 74. toga zakona, obavezni smo. Ako strateška procjena kaže da moramo to brisati iz parka prirode u ovom slučaju, moramo brisati. Grad Sinj je to izbrisao. Međutim, mi došli ovdje u Matkovićev ured, tamo sidi Niko Mrč, kaže morate to vratiti. E sad, hoću li ja ne poštivati zakon, premda nije bio u fokusu našeg izmjena, ni Tango, ni Priorca, jedan od tih dijelova je dobio, nakon proglašenja parka prirode, je dobio dozvolu. Zamislite, nakon proširenja eksploatacijsko polje, rudokop, je dobio dozvolu u parku prirode Dinara. I sad, moram ja raditi protiv zakona, neko mi mora da objasni. Prostorni plan je blokiran, investicije u grad Sinju, tisuće ljudi koji će graditi kuće. I temeljem saznanja mojih nadležnih u Zagrebu, u ministarstvima, je rečeno da je u strateškoj Splitsko-dalmatinske županije procjena okoliš također bilo da se ne smije staviti da utječe na okoliš Tango Priorca. I ljudi se gore krste kako je stavljeno u istom ministarstvu gdje je gospodarstvo i okoliš. Kako je stavljena uopće ta kava, taj rudokop? On se krste gore. I sad neka mu odgovori gospođa Vučković i gospodin Matković, hoćemo li mi brisati kavu rudokop eksploatacijsko polje u parku prirode Dinara Priorca ili ćemo se držati zakona gdje nam kaže da smo obavezni, mi obavezni pridržavati se strateške procjene na utjecaj prirode. A radi se o eksploatacijskom polju koji nije bio u izmjenama koje je donio gradsko vijeće grada Sinja, nego bila ove druge dvije kave. Bila je znači Kojića Greda i Poljakova Greda. Grad Sinj podnio je zahtjev za izdavanje mišljenja o usklađenosti prostornog plana grada i županije Zavodu za prostorno uređenje Splitsko-dalmatinske županije, koji su procijenili kako postoje nedostaci, istaknuo je to ravnatelj zavoda Petar Matković. Čini mi se 11 nedostataka koje u međuvremenu je izrađivač ispravio ono što nije bilo u skladu sa prostornim planom županije i što nije bilo u skladu sa zakonom. Ovdje se radi o jednoj točki koju je vijećnik Bulj naveo. Radi se o dva eksploatacijska polja, Priorice i Tango, koji se nalaze unutar parka prirode Dinara. Točno je da je strateška studija utjecaja na okoliš donila mjeru da se ti eksploatacijska polja brišu iz prostornog plana. Međutim, isto ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, druga uprava, uprava za rudarstvo, je u registru važećih aktivnih eksploatacijskih polja sa koncesijom navela i još i dalje stoji, možete provjeriti na njihovim sajtovima, da su ta dva eksploatacijska polja znači aktivna. U postupku prostornog plana županije mi smo imali mišljenje Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, uprave za rudarstvo, kao i ministarstvo prostornog uređenja, da se moraju staviti, ja ću vam pokazati, znači sva aktivna eksploatacijska polja u prostorni plan županije. Međutim, ne vidim ovdje da je sporno bilo šta, jer donošenjem prostornog plana Parka prirode Dinara
područje gdje se nalaze ova dva eksploatacijska polja, ona de facto će biti izvan ingerencije grada Sinja, jer će prostornim planom Parka prirode Dinara, koji je plan višeg reda, na kraju će se odlučiti hoće li ta polja ostati ili neće ostati. Ja sam sugerirao vama, uvaženi vijećnice i vašoj pročelnici, da stavite u odredbu da se to zadrži i da stavite mjeru da su ta dva polja predviđena da se zatvaranje. Jer ja znam iz iskustva, vi ćete upasti situaciju da ćete u pravnom postupku izgubiti slučaj i imat ćete veliku materijalnu štetu, jer ono što je u registru ministarstva mora biti u prostornom planu. Miro Bulj s tim odgovorom nije bio zadovoljan. I šta bi ja sad triba kao gradonačelnik kazati? Tražiti izdvajanje iz županije, iz države. Šta bi ja sad triba? Evo šta će reći građanima grada Sinja, zbog čega jedno ministarstvo daje da mogu nešto napraviti, drugo ako to napravi ne da, ili obrnuto. A plaćamo stotine tisuća kuna da bi napravili stratešku procjenu za očuvanje okoliša. I to zakonski moramo poštivati, a kaže gospodin Matković, vi stavite tako, ako stavim tako kako vi kažete, gospodine Matković, onda ne poštivam zakon. I županija, znači isto ministarstvo je napravilo da županiju nataralo da u prostorni plan stavi nešto protuzakonito i ono što je županija i građani županije ili grada Sinja su platili stratešku procjenu. Pa to je sramota. Stotine miliona investicija stoje zbog koga? Neka mi neko objasni iz ministarstva. Ko lobira u ministarstvu rudarstva da se ovo radi? Zbog koga i zbog čega? Zbog čega ti građani seljavaju? Ja ovo neću trpiti, samo sekundu. Ja kao gradonačelnik, ne bio gradonačelnik, ovo će se zapamtiti što radite štete. Jer ovo su štetočne što rade našim građanima grada Sinja u prostornom planu. Najveće štetočne. I kriminalci, evo reću kriminalci, jer mi plaćamo stotine tisuća kuna da bi dobili stratešku procjenu, da bi isto ministarstvo nas natravalo, da mi kršimo taj zakon na štetu prirode i štetu ljudi. Dobro. Ovo je sramota, ima godinu po dana. Svi su razumijeli, ma možete da svoje mjesto. Ma nije ovo sramota, nije niko razumio. Istaknuo je kako upravo ministarstvo spriječava stotine mladih ljudi da investiraju i grade kuće zbog neuređenog prostornog plana. Ministar financija Marko Primorac i podtajnik za gospodarski rast, energiju i okoliš u američkom State Departmentu Jose Fernandez u Washingtonu su potpisali konvenciju o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja i sprečavanju porezne utaje u odnosu na poreze na dohodak. Time će se postići brojne olakšice i pogodnosti pri oporezivanju svih vrsta dohodaka i dobiti. Hrvatskim i američkim tvrtkama omogućit će se uštede na porezima, olakšati ulaganja te ih administrativno rasteretiti. Ovaj sporazum važan je i za hrvatske umirovljenike, povratnike iz SAD-a. Ugovorom se naime usklađuju pravila američkog i hrvatskog mirovinskog i poreznog sustava. Konačno postizanje dogovora sa Sjedinjenim Američkim Državama o sklapanju sporazuma o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja je jako dobro za državljane SAD-a, za državljane Hrvatske. Taj segment omogućit će puno bolju i aktivniju ulogu svih onih koji posluju, žive, rade sa SAD-om. Mi smo, kao što se sjećate, u mandatu ove vlade konačno došli u situaciju da su ukinute vize za hrvatske državljane, da smo ušli u takozvani Global Entry program u kojem je svega nekoliko članica EU, da imamo sjajnu suradnju sa Ministarstvom domovinske sigurnosti SAD-a i da je ta činjenica isto tako bila bitna prije evaluacije za Schengen. Kad gledate ukidanje viza, ugovor o sklapanju izbjegavanja dvostrukog oporezivanja, izrazito razgranata suradnja u vojnom segmentu Sjedinjenim Državama govori da je Hrvatska u vanjsko-političkom smislu ne samo eurocentrična, ali fokusirana na svoje članstvo u EU, nego gleda kako da ima dobre, odlične odnose i partnere i preko Atlantika. To se vidi danas kada smo prije nekoliko godina presjekli taj gordijski čvor i 40-godišnju raspravu u hrvatskom energetskom sektoru, treba li nam ili ne treba terminal za ukapljeni prirodni plin na Krku. Mi smo dobili 100 milijuna eura sredstava iz Europske unije, država je s proračuna dala još 100 milijuna, Plinacro i HEP su dali 34 i mi smo sa 235 milijuna eura učinili Hrvatsku regionalnim energetskim čvorištem, a tu je naravno uvoz ukapljenog plina iz SAD-a itekako bitan i to nam osigurava energetsku sigurnost i diverzificiranost opskrbe. U osnovnoj školi Manuš održana je još jedna od brojnih manifestacija koje Zajednica tehničke kulture grada Splita organizira i provodi u suradnji s udrugama, članicama i osnovnim školama u Splitu i okolici.
Dani tehničke kulture 2022. zainteresirali su učenike osnovne škole Manuš, koji su imali priliku prisustvovati raznim radionicama tehničkih aktivnosti. Naša ekipa pridružila im se na radionici robotike i programiranja. 10 učenika viših razreda osnovne škole Manuš sudjelovali su na radionici robotike, u sklopu koje su sklopili konstrukciju semafora. Znači, danas smo radili semafor, napravili smo ga pomoću kao ovih, ajmo reći, Lego kockica, ali koje se spajaju na drugčiji način. I onda ćemo ih kasnije programirati i kao napraviti, ajmo reći, neku mini prometnicu i tako. Nekoga mini raskriže sve ukupno kad spojimo sve. Je li bilo zanimljivo raditi tako nešto? Da, vrlo je zanimljivo, zato što malo je drugčije od Legića, a meni su se Legići prije sviđali. I zanimljivo je kako se spajaju, na koji način ove kodovi. I mislim da će biti vrlo zanimljivo kad se do kraja isprogramira. Kako vam je bilo raditi u duetu? Pa bilo je zanimljivo, bilo je lakše zato što smo dvije jer možemo pomoći jedna drugoj. Tebi koji je najzanimljiviji dio bio? Pa većinom sastavljanje i rađenje žica pomoću klješća i savijanje općenito i žica. Svi radovi su uspješno završeni, istaknula je voditeljica radionice Ela Rinčić. Izrađivali su znači danas modele semafora, zato su se i zadubili, zato je bilo jako tiho, morali su raditi puno rukama, vidjeli su s kacavidama, skidali izolaciju sa žica i naposljetku sve to programirali, svima je uspjelo, svi su zadovoljni i mislim da im je to najvažnije. Je li važno da im se na ovaj način i na nekom zanimljivom projektu otvori svijest o programiranju, jer će možda u budućnosti upravo u tom smjeru i otići? Tako je, zato što zapravo djeca najbolje uče kroz igru, tako da najbolje im je na ovaj način sve to približiti. Pojedini učenici koji su sudjelovali na radionici robotike i programiranja upravo u tom smjeru vide i svoju budućnost. Zanimljivo je, ne znam, bili bi se bave, a već ide na Edit School za programiranje ovdje u školi, ali s nečim sličnim bi se možda bavio. Odlično, imaš li možda neku svoju ideju što bi moglo biti novo, gdje vidiš unapređenje? Pa ne znam, ne znam još. Jedan od učenika koji se već upoznao sa robotikom i programiranjem je Karlo, a sudjelovao je i u radionicama održanim u Zvijezdanom selu Mosor. Tamo na Zvijezdanici to smo isto nešto slično ovo radili sa tim ovim kockicama koje su lični kao na Legiće, no ono se isto tako spajaju drugačije, ono ne slažu se kao obični Legići, nego se ono spajaju na ovakve pločice. I tako ono, umjesto da smo radili te semafore, mi smo tako ono radili vitrinjače. Taj projekt na kojem malo radim je kao stvoriti neku novu igru ili nekakvu novu aplikaciju. Ono. Ali posebno ovo kao ove kompjuterske igre ili ove nove mobilne aplikacije i tako. A uskoro će nove zimske radionice biti upriličene i u Zvijezdanom selu Mosor. Ne samo na Zvijezdanom selu Mosor, Zajednica tehničke kulture svojim članicama organizira niz izvannastavnih aktivnosti u svaka udruga u svom segmentu. Zajednica tehničke kulture tijekom zimskih praznika organizira zimske radionice u svojim prostorima u Varaždinskoj ulici na Kmanu, a Zvijezdano selo Mosor također preko zimskih praznika organizira tradicionalne zimske škole tehničke aktivnosti gdje su već prijave prisutne i pozivamo ovim putem sve roditelje da nam se priključe u radionicama njihovu djecu u Zajednici tehničke kulture i na Zvijezdanom selu Mosor jer je broj prolaznika ograničen. Više informacija o prijavama na radionice možete pronaći na online stranicama Zvijezdanog sela Mosor i Zajednice tehničke kulture grada Splita. Premda ne može predvidjeti kada će joj se ponovno ukazati prilika da na natjecanjima obara rekorde u ronjenju na dah, Splićanka Lidija Lić-Vulić trenira svaki dan. Višestruka je svjetska i evropska prvakinja u ronjenju, te je osvojila i najviše vrhove Alpa i Kilimanđaro. Zaljubljenica je u ekstremne sportove. Lidija Lić svoju priču za televiziju Dalmacija ispričala je Jošku Elezoviću. A ona je inženjer arhitekture, dvostruka svjetska i jednom europska prvakinja u ronjenju na dah, oborila je 5 svjetskih rekorda u ronjenju. Vlasnica Guinnessovog svjetskog rekorda ronjenja ispod leda ima najviši zaron na svijetu na 4,5 metara visine. U sve to je voditeljica Hrvatske ronilačke reprezentacije, članica Hrvatske apnea reprezentacije, aktivistica Sea Shepherda ili morskih pastira, zadužena za očuvanje života u Jadranskom moru. Dobitnica je nagrade grada Splitski cvit i kad nabrojimo sve ovo pitanje je jasno. Što je od ovog svega najveće postignuće?
Najveće postignuće bi rekla da je da sam evo već 15 godina u sportu i da sam uspjela nekako tako dugo izdržati u samom vrhu. Evo, stvarno ove godine je bila 15. godina da sam bila na svjetskom prvenstvu. I sad naravno tu su neke oscilacije, ali evo i dalje bila treće mjesto na svjetskom prvenstvu u Bugarskoj u disciplini dinamika sa stereoperajama. Sport s kojim se baviš dao ti je mogućnost da budeš na egzotičnim mjestima u egzotičnom okruženju, od Himalaje do dubokih mora i egzotičnih grebena. Pa je, evo, Himalaje malo čudno zvuči u tom cijelom poretku i u poveznici s ronjenjem. Himalaje projekt koji smo napravili 2017. godine, Vitomir Maređić i ja, ideja je bila napraviti najviši zaron na svijetu. Najviši iz razloga što bi se izložili uvjetima smanjenog kisika u zraku. Dakle, bili smo na visini od 5000 metara, što je otprilike 10% kisika u tom sastavu zraka, za razliku od 20% na razini mora. Ono što je prethodilo projektu su bila istraživanja na medicinskom fakultetu na kojem smo disali razrijeđeni kisik i nakon zrak sa razrijeđenim kisikom i nakon toga zadržavali dah. Ono što je bilo izazovno u tom projektu je u slučaju da nešto pođe po krivu, na koji način bi se evakuirali od tamo. I što je najizazovnije za mene bilo na toj temperaturi se skinut, obući ronilačko odijelo, ući u jezero i ok, onda zadržati dah i taj moment tog skidanja jedne robe, oblačenja ronilačkog odijela i kasnije, naravno, mokar to sve ponoviti. Puhao je baš jaki vjetar i to je stvarno, taj dio bio najizazovniji, a sve ovo drugo smo uspjeli napraviti. Evo, danas još uvijek stoje ti, nazovimo ih tako, rekordi, jel? Iako je to nešto neslužbeno. Isto tako, te godine bila jedna, isto tako nastala nekako kao iz neke zezancije, iz neke moje vizije kako bi izgledalo zaroniti ispod leda. Nastala je ta ideja o zaronu ispod leda kojeg smo napravili kao Guinnessov rekord. Ima ta jedna scena u Velikom plavetnilu u filmu Luc Bessona koja je svim roniocima inspiracija, u kojem ronioc onako prolazi ispod leda i prolaze te zrake sunca i onda ono način na koji se ta svjetlo slomi u tom ledu, ti kristalići su nešto što je meni uvijek ostalo fascinantno, što sam htjela vidjeti kako to stvarno izgleda taj led s druge strane. I tako evo se rodila ideja za taj projekt, što se pokazalo jako zanimljivo medijima. Eto, moram priznati da od svih natjecanja, svih službenih rekorda koji su ono zaista doći na svjetsko prvenstvo na kojem imate konkurenciju, ne znam, evo danas i preko 40 zemalja svijeta, 150 natjecatelja, biti prvi, biti najbolji u tim uvjetima je nešto što je stvarno validan sportski rezultat, za razliku od recimo ovoga što ja ne smatram sportskim rezultatom, bez obzira što evo danas se verificira i kao službena sportska disciplina, za mene to više nekakav izazov projekta. Ali evo, u medijima to super prošlo, medijima valjda puno zanimljivije kad je nešto zvučno kao Guinnessov rekord, kad je zaron ispod leda, nego recimo svjetsko prvenstvo u ronjenju na dah. Pa vjerujem da da, vjerujem da je svaki sport tako i ovaj, jer evo, recimo da spada u nekakve ekstremne sportove, da pruža tu mogućnost da se čovjek spozna, upozna, izlazimo iz svoje granice komfora, i naravno otvaramo neke sfere di se upoznajemo, a u konačnici sa tim konstantnim izlastima iz komfora i guranjem granica mislim da se i gradimo ko osoba i postajemo neka drugačija osoba. Naravno, ako to sve možemo promijeniti na druge sfere života, onda bi to bilo fantastično. Kako je to kad zaroniš na 80 metara dubine? Što se dolje događa? Pa to je jedan savršen osjećaj prisutnosti, ja bih rekla. Ono što je nekako svima nama teško postići danas, to je da smo prisutni u trenutku. Kad smo u moru, kad smo na tom konopu, kad propadamo u dubinu, nema mogućnosti da prepustimo bilo što slučaju. Dakle, sve ono što radimo na treningu, kad dođemo na natjecanje, mora biti savršeno. Taj zaron mora biti savršen. Savršen u smislu da moramo kontrolirati brzinu pada, brzinu tonjenja, da moramo imati savršen streamline,
prema dole i da smo savršeno prisutni. Dakle, nema onoga šta je danas ostalo na špakeru, šta se kuha. Za mene, mislim da je za svakoga drugačije, za mene to znači stvarno jedno onako bestežinsko stanje opuštanja i tog jednog sjedinjenja s morem. Čujete nekakvo pucketanje mora, kako se propada u dubinu, kako se povećava pritisak, tako vas onako stišće. Meni to izgleda onako kao da te neko jako, jako grli i stvarno evo, onako usporeti se otkuca i savršeno si prisutan i savršeno opušten. Rekla bi da je nekako možda najbliže nekom osjećaju plutanje, bestežinskog stanja i da tako nekako bi izgleda plutanje u svemir. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!